Pobožni pustinski magarci. Baka je htjela više od ičega da djed ide s njom u crkvu subotom, u mjestu Finke u Australiji. Ali djed je imao drukčije zamisli. On je oduvijek u crkvu išao nedjeljom. Baka se počela moliti. Molila se da Bog dotakne djedovo srce kako bi shvatio da je subota dan kada treba ići u crkvu. Jednoga dana baka i djed išli su u posjet vrlo starim djedovim roditeljima koji su živjeli daleko. Sa sobom su poveli svojeg unuka Kurt Lea. Tamo nije bilo crkve u blizini, pa je baka odlučila održati bogoslužje u vrtu. Pozvala je djeda da se pridruži njoj i Kurt Leeu. Djed je odbio. To je subota tvoje crkve, rekao je. Moj dan za svetkovanje je sutra. Dok je djed otišao uređivati svoj automobil, baka i Kurt Lea su započeli svoje subotnje bogoslužje. Dok su se molili, čuli su kako im neko prilazi. Pitajući se tko bi to mogao biti, pogledali su i vidjeli 20 divljih pustinskih magaraca. Magarci su stajali samo nekoliko koraka dalje od njih i snažno mahali glavama gore dolje. Gledaj, bako, viknuo je Kurt Lea. I oni žele imati bogoslužje s nama i svetkovati subotu. I baš je to bilo ono što su magarci učinili. Magarci su pozorno slušali kako baka i Kurt Lea čitaju Bibliju. Klimali su glavama gore dolje kako su baka i Kurt Lea pjevali. Na kraju subotnjeg bogoslužja baka i Kurt Lea imali su završnu molitvu na koljenima. Kad su završili, podigli su pogled i vidjeli 3 magarca u prednjem dijelu krda kako pobožno kleče. Ostali magarci su naklonili glave. Hej djede, dođi i pogledaj ovo, pozvala je baka uzbuđeno. Nešto se ovdje događa. Djed se okrenuo od svojeg automobila da vidi nevjerojatan prizor. Potpuno zadubljeni u ono što su vidjeli, djed i Kurt Lea polako su prišli magarcima koji su svetkovali subotu. Na njihovo iznenađenje, inače sramežljive životinje dopustile su djedu i unuku da ih nježno maze. Nikada prije nije bilo tako dojmljivog bogoslužja u subotu. 20-ak magaraca svjedočilo je da gospodar subote još uvijek nadzire njegova stvorenja. Nakon ovog čudesnog događaja, djed je odlučio svetkovati subotu. Sada ide u crkvu s bakom svakog tjedna. Hvala vam na vašim velikodušnim darovima 13. subote koji će pomoći u širenju radosne vijesti svetkovanja subote diljem Australije i Južno-Pacifičke divizije.